Pjesma malih vrtićaraca iz dječjeg vrtića Bambi na svečanoj sjednici Vijeća mjesnog odbora Lijeva obala u Podravlju. Proslava dana mjesnog odbora i spomendana Svetog Franje Asiškog postala je ovdje tradicija. U vodstvu odbora nadaju se kako će tradicijom postati izdašnija ulaganja grada u dio s njegove lijeve strane Drave, jer ih, kažu, dugi niz godina nije bilo. Krenuli smo polako, znači, sad to ispravljati. Veliku investiciju smo imali, znači, ležeći policajci, sigurnost u tvrđavici, gdje je napravljena ta uzdignuta ploha i ležeći policajac tamo na ulazu samome. Testi smo povećali sigurnost. Idemo sad sa obnovom dječjeg igrališta koje se nalazi iza mjesnog odbora. Te svakako, znači, evo, zavisi zapravo vremenu, čekamo kad će, znači, biti radovi pokrenuti. Biće, znači, totalna obnova dječjeg igrališta i betonske podloge. Tako da, evo, stanovništvo Tvrđavice želi svoj dom, da ima i svoj mjesni odbor. Nadam se da ćemo i to uspjeti realizirati. Politika ove gradske uprave je ravnomjeran razvoj svih mjesnih odbora i gradskih četvrti i u tom smislu povećavamo svake godine sredstva za izdvajanje za prioritete koje nominiraju upravo mjesni odbori i gradske četvrti, tako da su sad ona negdje na razini iznad 1 milijun eura, što je nekih 28-29% više u odnosu na 2021. kad je ova gradska uprava preuzela odgovornost za upravljanje gradom, a oko 15% više u odnosu na ona prošlogodišnja sredstva. Ovaj dio grada Osijeka prava je oaza mira i ugodnog življenja, što u posljednje vrijeme privlači i sve veći broj doseljavanja mladih obitelji, tvrde iz Osječke gradske uprave.